Sigurno da je to za nas igrače posebna utakmica, iako ova Liga 10 je sastavljena tako da je svaka utakmica izrazito jaka i praktički nema ni u jednom trenutku mjesta za nikakvo opuštanje. Ali kao što je trener rekao, tu dolazi do nekih emocija, kao što je bila i ova prošla utakmica, ali mi svi zajedno, igrači zajedno sa stručnim stožerom, moramo taj umor pokušati što više staviti na stranu, jer nedjelja je dan kad moramo dokazati prvenstveno i sebi i svima ostalima da idemo prema naprijed. Ova dva rezultata su nam dala neki uzlet, ali kažem, treba nastaviti tako i zbog samopouzdanja.